podržati i na tome vam neizmjerno hvala. Hvala svim predstavnicima udruga i ustanova, svim entuzijastima, svim dionicima koji zajedno s nama imaju taj jedan isti cilj, a kao što sam rekla, to je zaštita okoliša, čisti zrak, edukacija naših sugrađana i zapravo kvalitetni život. Da ne ponavljam riječi kolegice Romane, koja je dala dosta informacija, a i naša Ivanka isto tako informirala, ja bih se osvrnula na neke stvari koje su itekako bitne za mobilnost s nultim emisijama za sve. To je slogan ovogodišnjeg Europskog tjedna mobilnosti, pa bih istaknula par stvari koje grad Zagreb radi po tom pitanju. I ovoga bih puta zapravo htjela istaknuti neki naš povijesni put. 19. godinu zaredom sudjelujemo u ovim aktivnostima i red je ponovno istaknuti da je sve ove aktivnosti o kojima i danas govorimo zapravo su na neki način nastale na inicijativu dugogodišnje odlične suradnje grada Zagreba, posebno gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom, upravo s udrugama osoba s invaliditetom. I zato doista velika zahvala ide upravo svima vama koji ste se danas ovdje okupili i koji nas iz godine u godinu tjerate da budemo sve bolji, da sa što većim brojem aktivnosti doista svakog našeg sugrađanina uvučemo evo u ovu priču o mobilnosti u gradu Zagrebu.